Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede i Hrvatskih voda jučer su u Divoševcima otvorili početak radova na izgradnji nove faze regionalnog vodoopskrbnog sustava Istočne Slavonije. Projekt obuhvaća dvije faze radova, čija je vrijednost veća od 54 milijuna kuna. Ovoga puta gradi se nastavak 23 km novog i to od budućeg vodospremnika i crpne stanice Istočna Slavonija kod Sikirevaca do budućeg vodospremnika i crpne stanice Bitsko selo. Slavonski Brod tako će po izgradnji sustava dobiti dodatne količine kvalitetne vode i prema najavama jeftiniju cijenu proizvodnje vode, jer ova koja će stići iz regionalnog vodoopskrbnog sustava Istočna Slavonija iznimne kvalitete. Ministar najavljuje, iz europskih fondova na raspolaganju nam je 1.250 milijuna eura za vodno-komunalni sektor. S njima i obveze do 2023. godine. Da moramo do tih godina osigurati da svako naselje sa više od 50 ekvivalent stanovnika mora imati vodovodnu mrežu, da svako naselje sa više od 2000 ekvivalent stanovnika mora imati kanalizacijsku mrežu, biti spojeno na pročišćivače i ostalo. Prirodu, ovu prekrasnu našu prirodu moramo zaštititi. To je s jedne strane obaveza, s druge strane podići i standard življenja u ovoj našoj regiji. Brodsko-posavska županija potpisala je 3. rujna ove godine ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt S osmijehom u školu s Ministarstvom znanosti, obrazovanja i športa i Agencijom za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Projektom S osmijehom u školu putem inkluzivnog obrazovanja osigurat će se bolji školski uspjeh i poštovanja i individualnih razlika za 56 učenika s teškoćama u razvoju iz 21 škole na području Brodsko-posavske županije. Posebna dodana vrijednost projekta je omogućavanje integracije učenika s teškoćama u razvoju u redovna razredna odjeljenja u školama u kojima će ostali učenici razvijati prihvaćanje i poštivanje različitosti te toleranciju prema osobama s posebnim potrebama kao i drugim marginaliziranim skupinama. Danas je u Županijskoj vijećnici održana uvodna konferencija projekta na kojoj su uručena priznanja o završenom programu uvođenja u rad pomoćnika u nastavi. Projekt koji nam na neki način osigurava održivost projekta koji smo započeli prošle godine u 11 osnovnih škola gdje je bilo angažirano 17 pomoćnika u nastavi u 11 škola, 17 pomoćnika u nastavi. Jako je važan jer je polučio jako dobre rezultate. Naime, ostvarili smo osnovni cilj našega projekta, a to je integracija učenika u redovne razredne odjele, veća socijalizacija, bolji ishodi učenja. Izborna nedjelja sve je bliže pa stranke polako završavaju svoje predizborne aktivnosti. Tako je Domoljubna koalicija na čelu s Hrvatskom demokratskom zajednicom održala završni predizborni skup za Požeško-slavonsku županiju u prostorijama kinodvorane u Pleternici. Tijekom svojih govora kandidati za 5. izbornu jedinicu u nekoliko su navrata vrlo kritično govorili o aktualnoj vlasti. Tako se moglo čuti da iako su na lokalnoj razini postojali brojni projekti, njih jako malo dobilo je pravu potporu iz Zagreba. Govoreći o planovima, kandidati su istaknuli kako se želi potaknuti zapošljavanje, provesti reforma zdravstvenog sustava koji mora biti jeftiniji, ali istovremeno dati i veću kvalitetu usluge nego je to danas slučaj. Ipak iz Domoljubne koalicije su naglasak stavili na zaustavljanje iseljavanja iz Hrvatske uz iznošenje brojke od 93.000 osoba koje su u 4 godine napustile svoje domove. Nadamo se boljoj Hrvatskoj. Ja želim i kao majka 4 djece da moja djeca ostanu u Hrvatskoj. Ne želim da moj sin za mjesec, 2 ili 5 godina kad završi fakultet kaže: mama, ja idem u Njemačku, jer vi političari u Hrvatskoj niste uspjeli osigurati da ja u Hrvatskoj koju volim i ostanem. Ja to ne želim. Ja želim 8.11. jaku Hrvatsku, želim Hrvatsku sa hrvatskim ministrima.
Stolnotenisači Obrtničke škole Brod u susretima 4. i 5. kola prve Hrvatske lige Sjeveroistok na domaćem su terenu ugostili Kutinu i Mladost iz Petrinje. S obzirom da za Kutinu igraju sve mladi igrači iz Slavonsko-brodskog graničara uz još jednog brođanina Damira Bogdanovića, očekivala se sigurna pobjeda Obrtničke škole Brod, što se i dogodilo sa 4:0. Po jednu pobjedu izborili su Majstorović, Horvat i Župan kao i par Majstorović-Horvat. Međutim, u derbiju protiv vodeće Mladosti iz Petrinje igralo se 7 mečeva nakon kojih su na kraju gosti slavili pobjedu sa 4:3, te su tako sami ostali na vrhu ljestvice. Ponovno je Majstorović bio uspješan s 2 pobjede kao i u paru s Horvatom koji je pak izgubio oba pojedinačna meča. A isti učinak imao je i Župan. Na ljestvici se Obrtnička škola Brod nalazi na 2. mjestu sa 4 pobjede i 1 porazom. Možda je čak rezultat bio pomalo i previsok, odnosno da je bilo i poneka pojedinačna partija sa njihove strane, također to ne bi bilo nezasluženo, naročito u mečevima Majstorović-Bogdanović, a možda posebno u meču Župan i Leko, gdje je u suštini bio jedan vrlo neizvjestan meč. U svakom slučaju mi smo odigrali na onom nivou koji nam je potreban da pobjedimo. Do kraja dana prevladavat će pretežno sunčano vrijeme, vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura zraka između 11 i 17 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost, želimo vam ugodan nastavak dana.